Pardon svima. Danas smo došli govoriti o odnosu privatnog i poslovnog života i o tome kakve mjere država treba poduzeti da bi žene što lakše uskladile privatni život, brigu za djecu i poslovni svijet. Međutim, prije nego što o tome nešto kažemo, želim se osvrnuti na tragične događaje koji su obilježili jučerašnji dan. U tom smislu prije svega želim izraziti sućut obiteljima poginulih žena i još jednom podsjetiti da moramo poduzeti potrebne institucionalne mjere da se ovakvi slučajevi ne bi više ponavljali. Na tom tragu bitno je istaknuti da nije dovoljno mijenjati zakon, pogotovo kada se zakonske izmjene događaju, ne zbog toga da bismo osnažili zaštitu žena od nasilja, nego da bismo zaštitili sebe od kaznenog progona. Jedna od posljedica takvih zakonskih izmjena i narativa koji je stvoren oko uvođenja femicida u kazneni zakon, a koji se nije ticao niti je bio tu zbog žena, nego zbog zaštite HDZ-a od razotkrivanja njihovog kriminala, je posljedica toga da ljudi ne shvaćaju dovoljno ozbiljno femicid, niti se boje zakona i sudskog progona ako se odlučuju žene na neki način nasilno napasti. Osim toga što smo mijenjali zakon, nažalost, na ovako loš način, postoji druge institucionalne mjere koje se mogu provesti da bismo imali snažniju zaštitu žena od nasilja. Jedna od njih je i temeljita revizija sudskih postupaka, da vidimo što se to događa, što su sve olakotne okolnosti kada kažnjavamo nasilnike i da uočimo onda i neke sustavne propuste zbog kojih nasilnici često, bez obzira na zakonski okvir, izlaze sa preblagim kaznama.